frizurom od grančica i tijelom napravljenim od recikliranih drvenih paleta, divovski ženski trol po imenu Brun Idun svira svoju frulu na obali tjesnice Paget. Mislim da je prekrasna, a i priča uz nju, kako zove orke i pita kamo su nestale, mislim da je važna. Helene Piper je jedna od brojnih stanovnika Sjetla koji prate otkriće divovskih trolova, dijela danskog umjetnika i aktiviste recikliranja Tomasa Dambo. Kada dođem u neko područje i vidim komade naplavljenog drva i čujem priču o orkama koje nestaju zato što nestaju i lososi, onda me to inspirira na stvaranje likova. Dodam im i malu pjesmicu i sve to stavim u priču. Uz pomoć lokalnih volontera, Dambo je sagradio 10 divovskih drvenih trolova. Radi se o bajci, a ovo je poglavlje moje priče u kojemu gradim skulpture, jednu po jednu, širom svijeta. Do sad napravio sam ih 125. Priča govori o dječaku Oskaru koji u interakciji s trolovima sazna što se događa s okolinom. Na kraju priče on postaje kralj ptica. Ogromne instalacije, većinom postavljene u prirodnim parkovima, sagrađene su u tajnosti, a neki trolovi u suradnji s lokalnim indijanskim plemenima. Moje umjetničko ime je Coyote i ja sam slikar, ali praktički slijep. Ali Dambo je vjerovao u moj doprinos i omogućio mi da mu pomognem u dizajnu jednog od trolova. Želio sam sudjelovati u tom projektu jer je poruka koju donosi spašavanje planete ista ona u koju vjerujemo i mi kao domoroci, da je naš dom vrijedan spašavanja, da trebamo biti dobri skrbnici zemlje. Za Tomasa Damboa put u bolju budućnost ide kroz smetlište, gdje nalazi materijale za svoja djela. Svijetu ponestaju resursi, dok se istovremeno davi u smeću. Ta dva problema su u stvari rješenje, samo ih treba spojiti. Što je nekome smeće, drugome je blago. Dakle, svijet se ne davi u smeću, nego je prepun blaga. Izložba divovskih trolova bi trebala trajati 3 godine. Ali Dambo kaže da njegove skulpture često steknu vlastiti život. Mahovinom prekrivene tajnovite šume Pacifičkog sjeverozapada izgledaju kao idealno mjesto za sljedeće avanture ovih trolova.